Iz mog iskustva školske pedagoginje u radu s mladima na prevenciji rodno uvjetovanog nasilja u školama, važno je dobro upoznati mlade ljude, njihove stavove, biti iskren u komunikaciji s njima, zainteresiran, dati im priliku da kažu što misle i omogućiti da se osjećaju sigurno. Pritom je važno koristiti interaktivan pristup, različite alate, različite kreativne metode i oblike rada i naravno poželjno je da to sve skupa mladima bude i zabavno. U svom radu s učenicima često sam koristila i problemske zadatke i projektni pristup, ali i suradničko učenje. Provodili smo brojne ankete, fokus grupe, provodili različite radionice u kojima smo analizirali slučajeve, neke tekstove, filmove, glazbene brojeve, spotove, analizirali prisutnost rodno uvjetovanog nasilja općenito u medijima, ali i svuda oko nas. Također pripremali smo školske izložbe, snimali spotove, organizirali smo i koncert protiv nasilja na kojemu su nastupili školski bendovi, osmislili smo vlastitu pjesmu koju smo uglazbili, snimili video spot, također izrađivali smo i bookmarkere, letke, pisali poruke koje smo kasnije dijelili učenicima, ali i građanima. Danas u školi vodim grupu učenika i učenica koje pripremam kako bi bili spremni samostalno voditi radionice za vršnjake. Upravo njihovo aktivno sudjelovanje i utjecaj koji imaju na svoje vršnjake od neizmjerne je važnosti. Uz učenje o rodno uvjetovanom nasilju vježbamo komunikacijske vještine, empatiju, suradnju, toleranciju, uvažavanje, ali i druge životno važne vještine. Učenici su posebno ponosni kada je njihov rad prepoznat, pa ih pohvalimo i o tome pišemo na školskim stranicama i u lokalnim medijima. Često su gostovali i na radio emisijama, te su o svom zalaganju za prevenciju rodno uvjetovanog nasilja govorili i predstavnicima grada i županije, na što su bili posebno ponosni. Danas u školi vodim školske sove. Školske sove, zapravo kratica, znači savjetovanje o vezama. Nastale su u okviru jednog projekta sa CESI i to je zapravo grupa učenika i učenica s kojima na različitim radionicama razgovaram o ovoj problematici, prolazimo različite materijale, a sve da bi ih pripremila da oni mogu drugim učenicima, svojim vršnjacima održati radionice, potaknuti ih na raspravu, raspravljati s njima o pitanju kvalitetnih veza, kvalitetnih partnerskih odnosa, razmatraju što su predrasude, stereotipi, što je rod, što je spol, što je uopće rodno uvjetovano nasilje i upravo taj način rada pokazao se kao zanimljiv i svake godine sve više i više učenika i učenica koji žele biti školske sove.